Što se tiče statistike, mi imamo statistiku koju nama dostavljaju župnici nakon blagoslova kuća. Ona jest relativna. Ne možemo mi nikada doći do onih, čak popis stanovništva nije došao do točnih podataka kamo će ovi. Međutim, iz onoga što smo dobili sa terena od naših župnika, u 2018. manje je 10.100 vjernika u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ono što je, pretpostavljam, sigurno i oko čega ćemo se svi složiti, je to da bez ozbiljnih, solidnih, materijalnih uvjeta, prije svega mogućnosti da se ima siguran posao i da se ima sigurna primanja u sva ona prava koje radnik treba ostvarivati uz taj posao i sigurna primanja, neće biti zaustavljanja iseljavanja, niti će biti izgradnje sigurnoga i pravednoga društva. Tamo gdje ljudima, ako govorimo o ljudima kroz rad, onda radnicima, to nije osigurano, teško je govoriti, pitanje je li pravedno uopće govoriti da netko ostaje ako uvjeti u kojima treba ostati nisu takvi da je njegovo dostojanstvo zaštićeno, njegova prava i obiteljska prava supružnika, djece i drugih osoba koje su u obiteljskom krugu nalaze na popisu onih za koje se čovjek mora brinuti. Ako sve to nije moguće, onda zaista opstanak i ostanak je tema koja je više iluzija negoli realnost.